priču o svetom Josipu, to je propovijed o svetom Josipu, započet ću jednom istinitom pričom koja se dogodila u jednoj župi, gdje je nakon dugo vremena, nakon starijeg župnika, došao mladi župnik. I mladi župnik na svetkovinu svetog Josipa kaže: molimo se mi raznim svecima, utječemo se njima, i svetom Anti, i svetom Frani, i ovome i onome, ali nema većeg od svetog Josipa. I završila propovijed, i jedna od glavnih župnih suradnica, ugledna gospođa, pomoćnica koja je tu svaki dan, dođe u sakristiju i mladom župniku zaprijeti: da te nikad više nisam čula tako govoriti o svetom Anti. Sveti Ante je najveći. I ode iz sakristije, i sad je pomalo neugodna situacija, koliko god nama to moglo biti smiješno, neugodna je situacija, jer to je jedna od gospođa koja je tu, koja pomaže, koja je uzorna žena, sve. I mladi župnik odluči posjetiti tu gospođu u nje doma, i dođe kod nje i pokuca na vrata i kaže: evo me, e župniče, pa znate što, ja sam dugo razmišljao i imate pravo. I sveti Josip se molio svetom Anti kad je izgubio Isusa. A ona njemu: vidiš da sam ti rekla da je tako. Evo, koliko god smiješna bila ova situacija, i uistinu je, i pokazuje našu pučku pobožnost, mi se spremamo za kip svetog Ante, ali sveca cijelog svijeta, i zbilja je to tako, ali uistinu zastanimo malo večeras. Zastanimo nad likom svetog Josipa. Evo, u onim trenucima svakog čovjeka, ja ću vam ispričati nešto o mojim situacijama, kad čovjek ne može ni spavati, nije miran, tada se moli, moli se nekome koji je evo poseban, koji mu stoji na srcu, koji osjeća da mu je blizak. I ja sam tako, kad ne mogu spavati ili kad dođu nekakvi teške misli, ja se obratim svetom Josipu. I bez obzira kad se probudim, a znam se probuditi ili u 3 ili u 4, i onda ne može san na oči, pokušavam ući u razgovor sa svetim Josipom. Jednom, je li to bio neki moj polusan ili nekakva situacija, ja sam se našao sa svetim Josipom u jednoj njegovoj radionici, i onda mi je sveti Josip počeo pričati. U jednom trenutku život mi se srušio. Sve što je do jučer bilo super, nestalo je. I kako pričati o Marijinoj trudnoći? I sveti Josip nastavlja i kaže da je sumnjao i da mu je bilo teško baš razumjeti da se sve to događa njemu. I evo, kao da se i on u nekom trenutku pitao: zašto meni, Bože? Pa to je žena koju volim. I sad odjedanput sve novo. I ove večeras dok slavimo svetog Josipa, prisjetimo se brojnih lica, svih naših župljana, prijatelja, koji nose u sebi evo sumnju, i pokušavajući u životu izbaciti ono pitanje koje često čujemo u trenucima kriza: zašto meni, Bože? Koliko je u tišini izrečenih zašto meni, Bože, koje jednostavno guše, oduzimaju dah i često nam ne daju naprijed. Koliko je u našoj župi, u našem gradu, u našoj domovini hrabrih muževa koji poput svetog Josipa
na zašto meni, Bože, odgovaraju tišini i patnji, hrabro idući naprijed, živeći na način da sve više zaboravljaju sebe, a gledaju ljubav kojim je Bog stavio život. Svi mi imamo snove, svi ih sanjamo, a ti snovi su Josipu donijeli poteškoću, ali i mir, brigu i radost. Dok je sveti Josip gledao kako ga brojni odbijaju Nazaretu zbog sramote, nadao se kako će mu odlazak među svoje u Betlehem donijeti barem malo više radosti. Nazaret ga nije prihvatio, nije bilo posla, a nakon brojnih priča i ono malo posla je krenilo nizbrdo. Kad je došao u Betlehem među svoje zatvorena vrata, nitko ga nije htio primiti. Koliko im je samo stvari dobri napravio, koliko im je usluga učinio, koliko je svoj rod volio i opet ništa. Zatvorena vrata njegove rodbine na koje je kucao manje su boljela od zatvorenih srdaca. Kako se samo prepoznajemo u onim zatvorenim vratima, jer često iza zatvorenih vrata, zatvorenih srdaca stoji još veća sramota. Promašeni životi, ugašeni u alkoholu, neostvareni brakovi koji svaki dan posjećaju na nešto što je bilo i što smo sanjali da će se ostvariti. Braće i sestre, zatvorena vrata su mali životi u kojima postoji ogovaranje, uvijek kritika i neprepoznavanje Boga u bližnjemu. Zatvorena vrata su sve krve koje godinama svoje frustracije iskaljuju na svojim nevjestama, ne dajući im da postanu žene njihovih sinova. A Josip? Evo još jedan udarac. I opet pitanje zašto, na koji nije dobio odgovor, nego samo još jedan problem koji je trebao u životu riješiti. Često prikazujemo na slikama svetog Josipa kao starca. Sveti Josip nije bio starac, već je bio mladić. Možda nešto zreliji od Marije, pun snage i života. I najteži trenutak upravo je doživio u najvećem događaju povijesti. U trenutku dok je spasitelj svijeta dolazio na svijet, on je vidio svoj najveći poraz. Svojoj ljubavi, ženi koju je toliko ljubio, djetetu za kojeg je povjerovao da je Bog, mogao je osigurati tek neku prostoriju, malo zaklonjenu, štalicu s puno hladnoće. Koji životni poraz čovjeka punog života i snage? I opet jedno zašto, bez odgovora. U Josipovom pogledu vidimo poglede brojnih mladića i očeva koji pred životnim neuspjesima krivnju traže u sebi, koji se teško nose sa minusima na računu i razočaranim pogledima djece i žene kad im ne mogu omogućiti ono što su htjeli. A tako često, tako je malo potrebno u životu. Da stvari nisu išle jednostavno u životu Josipa i Marije, možemo i zaključiti u trenutku kad se Isus izgubio na putu iz Jeruzalema u Nazaret. Sama spoznaja da ti djeteta nema i da si nemoćan i kako ne znaš što učiniti, dovodi do problema svakog roditelja. Koliko tereta na jednog čovjeka, koliko teških pogleda. Kako je Josip pogledao Isusa kad ga je našao? Kad je odgovorio na način kako je Josip nije očekivao? Sin, a Bog. Dijete, a stvoritelj. Očevi danas ne znaju kako sa svojim sinovima, često prepuštajući drugima odgojni trenutak. Koliko teških i razočaranih pogleda. Koliko razočarenja životima djece za koje si dao sve. I koliko god si dao i žrtvovao, ponekad ti se čini da je sve potpuno krivo i promašeno. Vjerujem da je u pojedinim trenucima i Josip imao takvo iskustvo. I na kraju,
možemo se pitati, pa kako je Josip uopće živio? Za svetog Josipa često kažemo da je pravednik, pravedan, ali vjerujem kako pravednost u životu čovjeka nije dovoljna. Nije dovoljno biti pravednik, pravedan. Potrebno je, braće i sestre, više od toga. Potrebno je biti svet. Potrebno je pokušati živjeti volju Božju. I Josip je to uspijevao. Vidio je volju Božju na vještenju, u rođenju i u svom životu. Prepoznao je Boga i u najtežim trenucima. Nije kukao, nije se odavao porocima, nije bježao od problema i od doma, nije visio na mobitelu. I evo, dok budemo prilazili kipu svetog Josipa, možda uzeli medaljicu, pitajmo ga. Kako se nosio s problemima? Kako biti Božji? Večeras neka to učine posebno mladići i muževi ispred svetog Josipa. Kako živjeti? I evo, ovih dana mnogi nam nedostaju i često zastanemo za ljudima koji su otišli iz naših života. Nekih više nema. Neki su se životi promijenili. Pa život naše župe se promijenio. Nije više isti. Prepoznajmo u tome volju Božju. Prepoznajmo u događajima u kojima živimo prisutnost i svetog Josipa, kako bi bili spremni u jednom trenutku uzeti Isusa u svoj život, primiti Isusa u svoj život i čuvati ga baš kako ga je čuvao sveti Josip, poput najvećeg blaga. Amen.